Nur s drugim ženama svaki dan putuje na farmu u zadnjem dijelu kamiona. Uvjeti rada na poljima su ekstremni, a žene malo plaćene za ovaj posao u Tunisu. Nur svoju kćerku Rim želi spasiti od slične sudbine. Uz gotovo nikakvu podršku supruga, ne preostaje joj ništa drugo nego da se sama bori kako bi joj osigurala bolju budućnost. Moj život, hrabre žene Tunisa, ponedjeljak 17.05 na Al Jazeera.